naša policija, a kao i nažalost moram to apostrofirati i naše sudstvo, ima dvostruki kriterije. Hrvati u svojoj državi, nažalost, su građani drugoga reda. Mi ćemo pobijediti kako sataniste ovdje, tako u Europskoj zajednici, nikad u Europsku zajednicu. Gdje su bili oni? Oni nam nisu prijatelji, oni nas samo žele iskoristiti, žele našu suverenost. I zato nikako ovu Europsku uniju, ne braće i sestre Europska unija, to je samo nastavak Babilona. Vi ste uporno svih ovih godina skrivali od očiju hrvatskog naroda šta vi to potpisujete. To je kriminalno djelo, a i vi također iz SDP-a koji ste u tome podržavali. I vi ste suodgovorni toj izdaji i nećete olako od toga proći. Želim pokazati što mi mislimo o Europskoj uniji. Evo ga. To je jedna bezbožna tvorevina koja sve nas želi ispromiješati i napraviti jednostavno roblje u koje će samo vlast koja će biti u Londonu na čelu sa tom engleskom masonerijom od nama o svemu odlučivati, a mi Hrvati više svoju državu nećemo imati. Ali mi nećemo tome dozvoliti! Mi ćemo se boriti isto kao 91. I mi ćemo pobijediti, vjerujte mi! Pozdrav svim našim gledateljima globalnog kaosa, kako u domovini, tako i u iseljeništvu. Dragi moji Hrvati cijeloga svijeta, dobio sam u međuvremenu puno pozdrava i podrške i veliko oduševljenje što je globalni kaos krenuo u video verziji, znači u video produkciji, u video izvedbi, i da je to stvarno izazvalo stvarno naše vjerne, inače prijašnje slušatelje, sada gledatelje, stvarno izazvalo oduševljenje. Konačno smo na pragu buduće prve hrvatske internet televizije. Pošto su sada dani pred Badnjak, ili ne samo pred Badnjak, nego pred Božić, a ja bih ovu emisiju posvetio našem Božiću, kojeg mi slavimo katolici 25.12. bez obzira što i oko tog datuma postoje sporenja. Ja bih počeo, znači, sa današnjom emisijom u jednom vjerskom duhu, u jednom vjerskom smjeru, da prvo svima želim mir, svima želim radost, sreće, svima želim spokoj, veselje, i da žive u istini, da žive po vjeri, da žive po istini, da žive po našem svetom pismu, po Božjim zakonima, i uvijek će tu naći mir, tu će uvijek naći sigurnost, tu će uvijek naći siguran put i uvijek će biti bliži i bliski sa Bogom. Mi živimo, nažalost, u vremenima opet ateizma, koji se ništa nije promijenio unazad 70 godina. Živimo u jednom društvu, nevjerničkom, bezbožnom društvu, u kojem dominiraju ateisti, agnostici, jednom riječu, svi oni koji možemo staviti pod isti znak navoda antikrist. Možda će neko reći da je to malo pretvrd termin, ali vjerujte mi, braći i sestre, da je to po meni čak i preblag. Ja bih čak rekao sotanisti dalje vladaju. I ono, oni to jesu. Ali mi, katolici, ne smijemo se tome obeshrabriti. Naprotiv, to je sve zapisano u Svetom pismu. Sve ovo što se sada događa, to je sve već davno, davno zapisano da će se dogoditi, i to je i sam Mesija nama nagovijestio i njegove učenike, apostole, tome i učio. Zato, braći i sestre, živimo u istini, živimo u vjeri i nema razloga za nikakav strah, nema razloga za nikakvu sumnju, jer Mesija naš koji se rodio za nas, koji je živio radi nas i bio razapet radi nas, on je uvijek ponavljao da vi, braćo, vjerujete, vi bi mogli pomicati brda, zato nemojte biti malodušni ili malovjerni, jer nažalost malovjernost i malodušnost dolazi od zloga, znači dolazi od samog Satana. Vjerujte cijelim svojim bićem i vjerujte da onda nema mjesta niti za strah, niti za strepnju, nego samo ima mjesta samo isključivo za veselje i za radost, zato što nas naš Bog koji je na nebu onda prepoznaje kao svoju djecu. I tada smo mi zaštićeni i sigurni i bezbrižni. Zato, braći i sestri, u ovim trenucima Božića, kada vi sada gledate, a i ne samo
trenucima Božića, nego i poslije, ja bih vas pozvao sve kao vjernike da taj Božić slavite u duhu naše vjere, ne samo sa tradicijskim vrijednostima koje smo naslijedili, a koje su vrlo često bliske i sa poganjštinama, nego stvarno da živite kao braća u slozi, u miru, da u ove dane se sjetite i onih koji nemaju svoje bližnje, da se u ove dane sjetite i one koji su bolesni, koji su nemoćni, i bilo bi najljepše da ih možete pozvati za svoj blagdanski stol, da s njima podijelite sve što u kući imate, a ako je to nezgodno, onda nađite barem vrijeme poslije Božića da ih obiđete, da ih zagrlite, da im čestitate Božić i da i oni osjete ljubav i da osjete bliskost, da su oni voljeni i da nisu zaboravljeni. U tom smjeru bi sad dalje govorio da nažalost ne padnete pod ove novo komponirane načine slavlja Božića, po megalomanske kupovine, po ne znam kako precijenjene neke poklone koji su biti, braću i sestre, za taj dan totalno nebitni i nevažni, da ne kažem čak da to nema nikakove veze sa Božićem, nego naprotiv to i vrijeđa. Ako mi slavimo našeg Mesiju koji se rodio, onda trebamo biti posvećeni njemu, a ne brizi za kupovinom, i to najčešće za nekom poganjštinom koja vrijeđa temelje naše vjere, temelje Božje riječi. Znači, braći i sestre, ja vas etoga sve pozivam da u ove dane budete sa svojim najbližima, u svojim obiteljima, vi koji imate obitelji, i da upravo čitate Sveto pismo i da te dane stvarno se svi dobro zamislimo što je sve naš Mesija trpio, što je on sve podnio za nas da bi nas spasio i da bi sa svojom žrtvom nama pokazao put, istinu i život. I svojim dolaskom na zemlju potvrdio stari zavjet, potvrdio sve proroke u starom zavjetu koji su ga navijestili da će doći. I ono što je najbitnije, on je pokazao da nas Bog nije ostavio, nego naprotiv, da je on cijelo vrijeme uz nas i da eto ga nema razloga za ikakovu sumnju, nego naprotiv da moramo biti ono što trebamo i što jesmo, moramo biti sigurni u naše spasenje ako vjerujemo u njega. I zato, braćo i sestre, ono što uvijek ću spomenut i ovom prigodom, pa mi je velika čast da sad u ovim danima blagdana vam to isto mogu ukazati, da njegov dolazak je raskrinkao mnoge lašce, mnoge sotoniste koje je on nazvao podzemljarima, nazvao je, ono što je isto jako bitno, graditeljima, pismoznanstvima, to znači prozvao je samu masoneriju, jer braći i sestre, masonerija ne postoji 200, 300 ili 400 godina unazad, masonerija postoji još iz davnih dana, još iz prepotopnog vremena. Zato kad čitate Sveto pismo, čitajte ga pažljivije i značite tko se najviše pobunio protiv Mesije, tko se najviše pobunio što je on bolesno ozdravljivao, što je on slijepima vraćao vid i što je čak mrtve oživljavao. Upravo onima koji ne vjeruju u život, oni koji preziru život i oni koji su sluge same sotone koja vlada na zemlji. I onda vas isto moram podsjetiti na jedan dio Svetog pisma gdje je sam sotona probao zavoditi našeg Mesiju u pustinji, ali i Mesija je sa svojim primjerom pokazao da nema šanse da se može on potkupiti sa nikakovim carstvima na zemlji, nego naprotiv, on ga odjurio od sebe i to je nama primjer da mi nikad ne smijemo pasti pod nikakovu kušnju, da prihvatimo zloga bilo kakav njegov poklon, njegov dar ili njegovo zavođenje, nego da ga isto kao što je to naš Mesija napravio, da ga najurimo, da ga otjeramo od sebe i da mu kažemo bježi sotono od nas. Mi živimo, nažalost, u tim vremenima kada sotona jako, jako zavodi, on ima sve ovo što je tu na zemlji materijalno, ali ne smijemo se na materijalne stvari uopće i na koji način povoditi. I to je bit, smisao
uz ostalo što je nama Mesija ostavio, koju poruku, koji nauk da mi slijedimo, i tu moramo biti ustrajni u tome. Jer ako vi, braći i sestre, samo uzmete mali prst Sotoninog, bilo kojeg dijela, vjerujte mi, vi ste tada izgubljeni i vama spasa nema. Nema više povratka nazad, to je ono najgore, zato što, nažalost, čovjek kad uzme mali prst, kaže poslovica, uzima onda i cijelu ruku, ide dalje, a taj put je put propasti, put ponora, put pakla i ognja, što vječno gori, i tamo spasa i spasenja nema, braći i sestre. Zato vas sve pozivam i pozvat ću vas uvijek, nemojte ni na koji način služiti bilo kome, nego samo Bogu koji je na nebu. Onaj koji tjera nekoga da vi služite nekoga ovozemaljskog, hodajućeg Boga tu na zemlji, koji se prave bogovima i idolima, odjurite ih, pa po cijenu svoga života, jer onaj koji se pokloni ovim zvijerima na zemlji, on je izgubio svoj život. I zato, braće i sestre, vjerujte u Boga koji je na nebu, on je jedini Bog, on je stvoritelj svega vidljivoga i nevidljivoga, i drugih bogova nema. I zato ne klanjajte se nikakovim likovima, kao što i piše u 10 Božjih zapovjedi, niti pravite im lika, niti obličja, niti ni na koji način ne služite im. Jer to je teška poganjština i to je veliko zlo i to je veliki grijeh. A mi danas, Hrvati, u svojoj domovini, upravo u Saboru, imamo same one koji služe zvijeri, koji služe Sotoni, koji se klanjuju likovima, bez obzira je se to zove novac, je se to zove ne znam kakve relikvije, oni nisu vjernici, oni su, nažalost, ono što jesu, oni su satanisti, oni služe zlu i oni nas žele što više poniziti, ali oni to ne mogu ako im mi to ne damo. Zato, braći i sestre, ni na koji način nemojte se povoditi za njihovim vrijednostima, jer oni ne nude nikakve vrijednosti koje su Božje, nego naprotiv, oni nude samo sotonske vrijednosti koje nama vjernicima, nama katolicima, moraju biti teške gnjusobe, jer to i jesu gnjusobe. I nažalost, ovih dana je došla takozvana promjena vlasti u Saboru i opet jedne gnjusobe preuzele druge gnjusobe svoje saborske klupe, jer gnjusoba i dalje vlada kako u Hrvatskoj, tako u cijeloj našoj Europi, a nažalost i na skoro cijeloj našoj zemaljskoj kugli. Zato, braći i sestre, nemojte se žalostiti, sve ovo što se događa, kao što sam rekao, to je sve zapisano, i svi oni, kao što je to i zapisano i rekao, i svi mi ćemo biti proganjani, upravo koji ćemo braniti Mesijino ime, Božje ime, i koji ćemo se odupriti tome zlu, jer nažalost tako to mora biti. I moramo na to biti ponosni i sretni, što smo upravo mi ti koji se odupiremo tome zlu, bez obzira kako se to zlo sebe nazivalo sada i laskalo, da li je to danas Europska unija, sutra nešto drugo, ali svi oni koji odbacuju Boga, a ta Europska unija je odbacila Boga, to je nevjernička zajednica, ona se ne temelji na Božjim zakonima, nego se ona temelji isključivo na sotonskim zakonima, i oni provode Sodomu i Gomoru u cijeloj Europskoj uniji, a to žele nametnuti hrvatskom narodu. A mi, braći i sestre, to nećemo dozvoliti, mi ćemo se oduprijeti, jer nama Sodoma i Gomora ne treba i ne smije biti, a onaj koji to podržava, on je naš smrtni neprijatelj. Jer onaj koji je neprijatelj našeg Boga, on je naš neprijatelj. I tu nema pomirbe i tu nema zajedništva, tu, braći i sestre, nema nikakove tolerancije prema zlu, nego ili mi ili on. Još jedan put, braćo i sestre, svima vama koji slavite Božić, želim sretan i blagoslovljen Božić. Svima vama, Hrvatima, kako u domovini, tako i u iseljeništvu, želim vam svoj mir, želim da svi jedan drugima pružite mir, da pružite ljubav jedan prema drugome, da budemo u istini povezani sa našim Mesijom, koji je, eto ga, radi nas, radi našeg spasenja, došao na zemlju da nas poduči, da nas ohrabri i da nam da vjeru, a to je najbitnije, da nismo ostavljeni i da Bog je uz nas, samo mi moramo se potvrditi kao njegova djeca. I mi smo tada zaštićeni i mi smo tada najjači. Želim vam svako dobro, do idućeg slušanja, Bog vas sve blagoslovi. Najviše moramo biti
sretni i zahvalni, dragome Bogu, na nebu, stvoritelju svega vidljivoga i nevidljivoga, što je bio uz nas i što nam je dao nad ljudske hrabrosti, snage, jakosti da uspijemo nad vladan stotinu puta jačega naoružanijeg neprijatelja. Velikomu hvala i uvijek hvala! Hvala što ste svi došli, što ste bili s nama i što ćete opet biti s nama, jer ovo je tek početak! Tek početak!